scena, prvi put i akcija! Dobar dan, ja sam Valentina, vaša voditeljica. Ovo je audicija i prvi natjecatelj je Antonio, lijepa li si? Suza krene, zamišljam uspomene. Svake stope rodnog kraja i narodnih običaja. Hajde po tom koju, što provodi ljubav koju. Kad sam s tobom srce moje, kuća jače, veliko je. Oj, Zagorolje, pali si, Slavonijo, zlatna ti si. Srce posto, srce posto. Dalmacijo, more, more, jedna duša nas dvoje. Pozdravljiko, sve lepika biko. Lijepa si. Moru krene, zapuštala, sjeti mene. Moje pjesmi budi tema za sve one kojih nema. Hajde vojsko i Zagorje, podignimo svetli boje. Sretnimo se pred svima, neka vide danas ima. Pozdrav Gorolje, pali si, Slavonijo, zlatna ti si. Hvala lijepa. Ovo je bio Antonio, sada druga naša natjecateljica Paula sa pjesmom. Ako budem zvijezda ja, bacim sve na koljena. To je jedan korak tek, gdje vrata zauvijek, samo jedna šansa ima prilika. Život nije izazov, neću biti samo broj. Baciš kocku, čekaš vijest, ljeto ispada ti šest, ali je magija u tom da se boriš za sobom. Kad se svjetla ugase, ljudi nas zaborave. Treći natjecatelj danas, Muzafet, ne dam ja tebi.
život sreću, život rekao bi. Ti se naljutila i glavu krenula, a saznala ne bi da moj si život ti. Ne dam ju na tebe, ne dam tebe da mi diraju, meni neka prete, samo tebe neke ne diraju, žino mi stilo, na tebe ne dam nikom. Ne dam ja na tebe, ne dam tebe da mi diraju, meni neka prete, ne mogu i da pucaju, dugo ću te zvati, ja te neću dati. Sljedeća natjecateljica Ivana Razmažena. Jesam nikako, a kažem se nešto slučajno. Ne znam ti se ljubirat, meni kuda si piše, a ruke kaže više. Sve radi sama osilno, nešto ću tebi reći ubrzo. Ništa ne budiš se znam, svijesti se očima tako. Reći ti polako, ide se luta samo, odmani šminku malo. 7 minuta sama, ja stojim zaključana i vidim reći kako će ti reći, da nije krivac nego sreći. Ja sam ti samo teret, da nisam započelet, da neću zavijek pa vidjeti vezu, da sam takva odmahvena, jedna rara žena. Hvala lijepo. Sljedeći natjecatelj je Matej, pjesma za zadaću. Ako ću. Ništa. Mnoga bića nepravedno optuže komarca, a pčelu bi nagradili čak i pored žalca. Svakom smeta kad ga bocne to nestačno biće, a pčelu bi, kad bi mogli, zvali je na piće. I to je bilo to od svih naših natjecatelja. Hvala!